Naglasci. Dobrodošli u džunglu koju zovemo standardni hrvatski naglasci. Naglasci u hrvatskom jeziku nisu standardizirani, ali koristimo riječ standardni zato što koristimo riječ standardni jer dobro, ne vezi. Ovo je dio hrvatskog jezika koji mene osobno najviše fascinira. Slavonci, na primjer, najčešće imaju ispravnije naglaske ili točnije bolju intuiciju za ispravnost naglasaka. Jer je jezik standardiziran u zapadno-štokavskoj fonetičarskoj krčmi u Požegi, koja se zvala diskvalificirana bogomoljka. Riječi čiji su naglasci nastali za vrijeme štucanja, za vrijeme izgovaranja tih riječi. Čuvajmo hrvatsko nasljeđe! Naglasci su posljedica različite melodije i dinamike u različitim hrvatskim narječjima i lokalnim govorima. I zato je dosta teško uvesti jedno univerzalno pravilo. Komercijalne televizije su pune govornika koji napamet pokušavaju ispravnije izgovarati riječi, da bi na kraju zbog svoje zbunjenosti izmislili neki novi naglasak. U sinkronizaciji crtića zadnjih godina razvijamo ono što zovem umjetnost polunaglasaka, skrivajući se u nekim međuoblicima. Na primjer, riječ istovremeno i neispravni oblik istovremeno izgovaram kao istovremeno, iskorištavajući melodiju govora da sakrijem problem. Bez obzira na sve, slušatelji znaju biti rigorozni jer je jezični purizam dio našeg nacionalnog identiteta. I ne želi smo zvučati poput nekih neukih seljana. Inzistiranje na ispravnim naglascima je isto tako važno i iz marketinških razloga. Zbog onoga što u behavioralnoj ekonomiji zovemo pravilo manjine. Pravilo manjine znači da ako imate 100 kupaca i jedan prigovara, vi ćete udovoljiti toj jednoj osobi ako je drugima svejedno. Zbog toga je Coca-Cola u SAD-u postala košer zbog židovske zajednice. Anyway, speakeri, govornici i glumci su naoružani znanjem na ovom području, ali neki put naglasak zna pobjeći. Zato je hrvatski jezični portal HJP na internetu odlično mjesto gdje možete provjeriti, ovaj video je pun krivih naglasaka. Naglasak u slučaju sumnje. Ipak, praksa je da se na nekim naglascima ne inzistira, više ne znam, ako se čine manje prirodnima. Na primjer, umjesto ispravno u međuvremenu, uobičajeno reći u međuvremenu, a ne u međuvremenu, ili čak ispravni kamion, to ti je kamion. Ako mislite da sam retardiran, nabrojat ću vam česte pogreške. Žestoko, istovremeno. Ponedjeljak, istaknuti, ali istaknuo je, valjda? Istaknuo je ili istaknuo je, više ne znam. Dobre su šanse da nemate pojma što je od ovoga ispravno.